Poštovane gledatelji, pratitelji Večernjaka, dobar vam dan iz Splita. Nalazimo se na Splitskoj rivi gdje je počelo okupljanje hrvatskih navijača i polazak prema Staljonu Poljud. Kao što možete vidjeti, pokraj nas prolazi jedna ogromna navijačka zastava s kojom će sada navijači preko rive i preko Marmontove ulice otići do stadiona Poljud, gdje će od 20:45 hrvatska nogometna reprezentacija igrati protiv reprezentacije Velsa u kvalifikacijama za Europsko prvenstvo 2024. godine. Sjajna atmosfera cijeli dan vlada u Splitu. Navijači su se počeli skupljati rano poslije podne ovdje na rivi. Zaposjeli su sve ove ugostiteljske objekte. Cijela riva bila preplavljena navijačima u dresovima hrvatske nogometne reprezentacije. Ovo je, čini se, najveća euforija koju je hrvatska nogometna reprezentacija izazvala u Splitu još od 1995. kad je ovdje gostovala reprezentacija Italije. Evo, pratimo navijače koji su krenuli prema stadionu Poljud Marmontovom ulicom. Velika euforija zahvatila je Split. 32.000 gledatelja bit će danas na Poljudu. Među njima i 1500 velških navijača koji su se cijeli dan družili s hrvatskim navijačima ovdje u Splitu. Dakle, ovo je i rekordna posjeta gostujućih navijača, odnosno neke gostujuće reprezentacije u Splitu. Velšani su došli u ogromnom broju, 1500 njih provode vikend u Splitu. Iako njihova reprezentacija nije tako jaka i moćna, ali oni su njezini vjerni navijači i oni uvijek prate na svim utakmicama. Evo, možete vidjeti ovu zastavu koju navijači nose prema Poljudu. A ovo je predivna slika ogromne kolone hrvatskih navijača koji idu prema stadionu Hajduka. Predivne slike sa ulica Splita 2,5 sata prije početka utakmice između Hrvatske i Velsa. Tisuće hrvatskih navijača kreću prema stadionu. Stadion će otvoriti svoja vrata od 18:30, kada će na stadionu početi i kulturno-zabavni program. Pjevat će Klapa Intrade i zagrijavati publiku do 20:45, kada će na stadionu Poljudi strčati reprezentacije Hrvatske i Velsa. Navijači su u Split stigli iz svih dijelova Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, naravno iz dijaspore. Najviše ljudi je stiglo, čini se, iz Njemačke. Kao što je uobičajeno kada reprezentacija igra svoje utakmice, osobito ovako važne kao što su ove na početku kvalifikacija za Europsko prvenstvo. Thank you.
ti znao ti jednak Marića, znao vama. Evo ovdje je skupina Velšana, vidimo pozdrav, pozdrav hrvatskih i velških navijača koji su se ovdje sprijateljili na splitskim ulicama. Evo ovdje je skupina Velšana koja navija za svoju reprezentaciju. Ponovno ćemo krenuti prema stadionu Poljud, prema kojemu se kreće velika kolona hrvatskih navijača, možete to i vidjeti. Jedna velika navijačka zastava koja dominira. A sada ćemo vam dati nekoliko osnovnih informacija vezano za utakmicu između Hrvatske i Velsa. Dakle, to je utakmica prvoga kola kvalifikacija za europsko prvenstvo koje se igra 2024. godine u Njemačkoj. U našoj skupini danas igraju još Armenija i Turska, a Hrvatska sljedeću utakmicu igra u utorak protiv Turske u Bursi i kako smo danas saznali od djelatnika HNS-a Nikše Martinca, i tamo će biti 600 do 700 hrvatskih navijača. Dakle, u Bursi gradu 190 km udaljenom od Istanbula. Osim Velsa, Turske i Armenije, u našoj skupini je još reprezentacija Latvije. Hrvatska nogometna reprezentacija veliki je favorit protiv Velšana. Ona je danas sedma reprezentacija sa svjetske rang liste. Vels je tek na 28. mjestu. Ali treba itekako respektirati činjenicu da je Vels također protekle zime bio sudionik svjetskog prvenstva u Kataru. Kladionički koeficijent na pobjedu Hrvatske danas je bio 1.60. Evo, zapaljene su baklje. Vidite, bakljada u Marmontovoj ulici u Splitu. Pogledajte u kakvom raspoloženju navijači hrvatske reprezentacije idu prema stadionu Poljud. Evo, bakljada je počela već ovdje na nekoliko kilometara od stadiona. Možete samo zamisliti kako će ozračje vladati večeras na Poljudu. Biće to spektakl nad spektaklima. Nije baš lako ugasiti ovu baklju. Samo
Uživo smo na splitskim ulicama, pratimo kretanje hrvatskih navijača prema stadionu Polju gdje se igra utakmica Hrvatska Wales od 20.45. Evo nas ispred Splitskog narodnog kazališta, Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu. I tu je mnoštvo navijača koji se tek spremaju prema stadionu. Kolona navijača prolazi pokraj Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu. Pjesma odjekuje splitskim ulicama. Tisuće navijača slijeva se prema Poljudu. Gotovo 30 godina nije vladala ovakva atmosfera u Splitu kada igra reprezentacija. Još od utakmica Hrvatska i Italija 95. godine. Bježite iz grada! Iže ekipa pirata, držite ljudi, kako se i nada, jer ovdje igra Hrvatska. Ale, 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 evo s ovim kadrovima kolone navijača koja ide prema stadionu. Za sada ćemo se odjaviti iz Splita, završit ćemo ovo prvo javljanje uživo, a za dva sata ponovno ćemo se javiti sa stadiona Poljud na kojem će danas biti preko 30.000 gledatelja bodriti hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Hvala vam na pozornosti i vidimo se malo kasnije. Javit ću se sa stadiona Poljud. Doviđenja.